Mirko Vukić. Ovdje ste na ovom nasipu, što se konkretno ovdje radi? Ovdje se pokušaje ovaj nasip koji je pukao u dužini od nekih stotinjak metara na ovim kopanicama i pokušavamo ga sad znači punktirati, sanirati sa ježevima, vrećama, džambo vrećama i drvećem koje se evo sad ruši, jelu kombiniramo znači sa helikopterima, malo ovi rušimo drveće, malo ovoga ježeve, džambo vreće bacamo i ja mislim da će to negdje do večernjih sati dobar dio posla se uspjeti ovi napraviti, tako da ćemo zapriječiti daljnje doticanje vode u ovaj dio Posavine, jel? Tako da ovoga za nekih ajde 5-6 sati bi to trebalo dobrim dijelom da se uspije, da se sanira. Cilj je znači zatvoriti ovaj stari tok ovdje? Da, da. Znači cilj nam je zatvoriti znači doticanje iz Save dole preko ovog dijela puknutog nasipa, tako da ćemo, mislim, to zatvoriti. 4 helikoptera konstantno dovoze džambo vreće i ježeve kao što vidite i danas će se napraviti dobar posao, mislim negdje 85-90% posla će se uspjeti uraditi. Ivica Šmit. Šmit, dobro. Ovdje smo gdje? Nalazimo se na Lilića rampi. I što je pred nama dolje, Vidovice? Pred nama je selo Vidovice, početak Albanija, mjesto se naziva. Kako je stanje unutra? Unutra je stanje veoma napeto, kritično. Ima puno svinja, izvozimo, radimo, spašavamo životinje, borimo se. Jedino što sad očekujemo od naše vlasti da nam donese vode životinjama, da ih nahranimo, da ih napojimo, hrana nam treba isto za njih, da bi preživjeli. Ostalo imamo prilično dosta. Kako je stanje u kućama, dokle je voda stigla? U kućama ima negdje po metar i po stanje, recimo dole kod škole u Trnjaku. Vamo kako se ide prema crkvi je malo pliće i tako, različito je, od mjesta do mjesta. U mjestu da je ostao? U mjestu u Vidovice trenutno ima po grupama, recimo u školi, osnovnoj školi Vidovice se nalazi 10 osoba, u Trnjaku tamo imamo jedno 5-6 i još do jedno 20 osoba dalje po ulicama. Dobijaju li oni hranu i vodu? Naši mještani prilično dobijaju, oni su opskrbljeni sa hranom i vodom, brinemo se, ja, tu nema problema.